Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreže TV. Svjetlo na kraju tunela izgleda da su ugledali poduzetnici iz tehnoloških i poduzetničkih centara inkubatora s područja Splitsko-dalmatinske županije. Barem se tako dalo naslutiti nakon redovitog sastanka kojeg su održali sa Splitsko-dalmatinskim županom Zlatkom Ževrnjom. Treći je to sastanak u ovoj godini koji je župan Zlatko Ževrnja održao s predstavnicima 15 poduzetničkih centara inkubatora koji pokrivaju područje cijele županije. Izmjenjivale su se informacije s terena, osluškivale su se potrebe aktivnih poduzetnika i onih koji to tek žele postati. To je jedan bitan element jer upravo se podudara sa županijskom razvojnom strategijom, znači svih ravnomjernog razvoja, svih dijelova naše županije. Mi smo nedavno potpisali ugovore s ovih 15 centara u iznosu 580 tisuća kuna koji im znači županija dodjeljuje za njihov rad, tako da evo ovi centri zaista polučuju izvrsne rezultate. Samo u protekle 2,5 godine ove potporne institucije provele su više od 2000 različitih edukacija. One su namijenjene poduzetnicima početnicima i onima koji su već u svijetu poduzetništva, a potrebna im je pomoć pri apliciranju na različite natječaje iz fondova Europske unije. U smislu da bi na području općine Klis iskoristili maksimalno kapacitete, potakli nove poduzetnike i stvorili jedan potpuno novi i otvoreni dijalog sa svim budućim zainteresiranim poduzetnicima kao osnovnim u stvari pokretačem našeg razvoja. Od 2003. godine na području Cetinske krajine djeluje poduzetnički centar Sinj. Ove godine smo dosta poduzetnika sa našeg područja prijavili na mjere ruralnog razvoja od Ministarstva poljoprivrede, mjeru 6.3, mjeru 6.1. Evo ovom prilikom mogu reći da je mjera 6.1 najavljena za 21.12. pa svi poduzetnici koji imaju uvjete mogu se početi pripremati. Centri inkubatori mogu pomoći poduzetnicima da lakše dođu do domaćih potpora koje dodjeljuju brojna ministarstva i različite institucije. Isto tako radimo i sa europskim programima, znači sa prekograničnom suradnjom, surađujemo sa našim institucijama koje su na području Splitsko-dalmatinske županije i mislim da je ovo jako dobar zamah poduzetničkih centara na području županije, jer mi smo, može se reći, prva ruka, prva ispostava prema županiji. Na terenu dolazimo do svih onih malih poduzetnika, malih OPG-ova i fizičkih osoba koje misle ući u nekakav poduzetnički pothvat. U posljednje 2 godine skoro 200 poduzetnika je prošlo, od toga morate shvatiti da je skoro 70% van Klisa. Znači, ljudi su čuli za nas, prepoznali su naše projekte, što radimo, došli su se informirati. Mi zajedno i sa županijom i sa kolegama raspoređujemo te ljude, što pripada našem području, gdje mi možemo pomoći, gdje ih možemo uputiti dalje. Konkretno imamo inkubiranih 11 poduzeća koji se nalaze u našem inkubatoru, a mogu reći da smo u posljednjih, znači, godinu dana aplicirali skoro 13 milijuna kuna. U 15 centara inkubatora s područja Splitsko-dalmatinske županije ukupno je zaposleno 30 osoba. Prije nego što smo došli na vlast 2013. godine imali smo jedan mandat koji je bio jako ružan i bez dijaloga. To se sada promijenilo, kaže to predsjednik HDZ-a općine Klis Jako Vetma, koji je kao načelnik u posljednje 3,5 godine najviše radio na brendiranju Klisa kao turističke i kulturne destinacije. U rubrici U susret izborima otkrivamo načelnikova očekivanja od predstojećih lokalnih izbora. Umjesto razvojnim projektima bavili smo se sami sobom i sitnim svađama koje nikakvo dobro nisu donosili općini Klis, u kojoj se puno stvari trebalo napraviti. Nakon tog mandata koji je završio 2013. godine, stvari su krenule na bolje, kazao je to načelnik općine Klis Jako Vetma, koji je prokomentirao svoj uskoro 4-godišnji mandat. Nije to samo stvar u meni, nego cijelom timu ljudi koje sam tu doveo, jer sam htio s njima raditi. Znao sam da oni imaju dovoljno sposobnosti i znanja, jer često na razini lokalne samouprave, pogotovo oni koji se nikad time nisu bavili, iz lijepe, udobne fotelje u Zagrebu, često znaju nas komentirati i misliti da eventualno nama nedostaje znanja, a zapravo oni ne znaju ništa. Jer voditi jednu općinu ovako zahtjevnu, gdje s jedne strane imate grad, pogotovo gdje graničimo sa Solinom, gdje imate svu potrebnu infrastrukturu, i s druge strane Zagorski dio općine gdje još jedno naselje nema vodu, to je zaista zahtjevno.
Kao najvažniji projekti na početku Vetminog mandata 2013. godine bili su ulaz u centar Klisa, obnoviti jedan dio tvrđave i napraviti mrtvačnicu. Do kraja mandata će biti gotova mrtvačnica i tako smo ostvarili sve ciljeve koje smo zacrtali, napominje načelnik općine Klis, te nastavlja. Uz to osnovali smo i komunalno poduzeće koje brine o čistoći cijelog našeg mjesta i općine, 10 groblja mi održavamo. Poduzetnički inkubator koji je donio u općinu milijune kuna, ja ću spomenuti da samo u 2016. mi smo 14,5 milijuna kuna investirali u javnu infrastrukturu iz drugih izvora financiranja. I uveli smo jedan dijalog sa svim političkim subjektima. Dakle, ne moram ja sve znati, nije uopće to sporno, ali evo, želim raspravljati o svemu i druge stranke isto raspravljaju i često su i njihovi prijedlozi bili prihvaćeni. Napominje kako su u ovom mandatu vratili dignitet općine Klis i poradili na promociji imena i povijesnog značaja Klisa za cijelu Hrvatsku. Marginalizirani do bola od cijele priče o hrvatskoj povijesti, nacionalnoj povijesti, iz nekih razloga smo izbačeni iz kompletne priče o napretku. Jer ako vi se ne ponosite svojim mjestom, ako ne gradite svoje mjesto i tražite načina kako se sutra boriti s izazovima koji nas čekaju, onda vas neće cijeniti ni drugi. Kao predsjednik HDZ-a općine Klis očekuje kvalitetnu borbu na predstojećim lokalnim izborima. Mi ćemo imati svog kandidata. Ja ne znam kako će se posložiti cijela priča, dakle imamo tu puno nekakvih detalja. Želim jednu dobru kampanju, argumentiranu. Mene su pokušali, ne znam, kroz jedan spomenik ući u te neke ideološke razmirice. Ja ljude ne dijelim. Mislim da svi imamo pravo jednako živjeti u ovoj općini i koristiti sve one resurse koje imamo. Nadam se da će kampanja biti u nekakvom tolerantnom tonu i nek pobjedi bolji. A što više kandidata, to bolje. Ne bojimo se zapravo nikome. Još uvijek nije htio otkriti ime HDZ-ovog kandidata, ali je najavio kako očekuje od oporbe kvalitetan izbor kandidata i još kvalitetniju utrku za načelnika općine Klis. Danas obilježava 16. obljetnica smrti i 76. obljetnica rođenja velikog hrvatskog političara i književnika Vlade Gotovca. Posebno svečano svake godine je u njegovom Imotskom. Kako će Imoćani ove godine obilježiti tužnu obljetnicu, donosi naš imotski dopisnik Mio Zidar. Vlado Gotovac se ne može spomenuti, a da se zaobiđe njegova pupčana povezanost s Imotskim, gradom njegova rođenja i gradom ispred čije je gimnazije, gdje je danas postavljena njegova bista, održao jedan od prvih govora zbog kojega je priveden u tadašnju miliciju. I evo, ovaj trenutak vječnosti, ovdje je zapisan u Imotskoj, kaže on, tu su postoje neke čarobnice koje su nas vodile nekamo na putove različitih dostignuća, a njegovo dostignuće je zaista veliko. Imotski, kud god se okrenem, kazao u jednoj pjesmi, okrenem se Imotskom, ali ima jedna nostalgija, ima jedna konstanta, ima nešto što je njemu bolno i teško. Imotski grad nemaran, uvijek je to govorio. Tu je moj slučaj zalutao. 16 godina od smrti ovoga pjesnika, eseista, filozofa, disidenta, govornika i političara, Imoćani će obilježiti večerašnjim programom u gradskoj knjižnici pod nazivom Vlado Gotovac, moj odnos s Bogom. Mislim da je važno obilježavati i prisjećati se tog čovjeka, ne samo na današnji dan kad je on umro, već zapravo svakodnevno. Vladu Gotovca karakteriziraju po meni dvije stvari, hrabrost i žrtva. Gotovac je bio iznimno hrabar čovjek, on je uvijek između slobode Hrvatske, slobode pojedinca i vlastitih privilegija uvijek birao Hrvatsku. Upravo zbog toga Gotovac je podnio veliku žrtvu. Njegovo domoljublje, hrabrost i nepokolebljivost u borbi za interese Hrvatske ne mogu mu osporiti niti najžešći politički protivnici. Mi Imoćani bi trebali posebno biti ponosni da je jedan takav čovjek iz našeg kraja, a i svi bi se zajedno trebali ugledati na tu njegovu hrabrost, jer i danas živimo u izazovnim vremenima gdje moramo biti iznimno hrabri za donositi odluke. U svom je govorništvu, ističe profesorica Pezo, Vlado Gotovac nadmašio sve razine nadprosječnog govornika. To je svojoj fluidnosti, u tom svom izboru riječi, u toj rečenci koja je tekla poput rijeke, a koja zapravo
kad biste ju slušali, činilo se što će on to reći. I na kraju vidite da ona ima bit, da ona ima sadržajnost, da ona ima jednu silnu poruku, ne obrazovanom, nego jednom najobičnijem prosječnom čovjeku koji ga je mogao razumjeti. Eto, to je veličina riječi koja se upućuje svom narodu. A Vlado Gotovac zaista nikada se nije odvajao svog naroda. To je vrlo lijepo kazao u mnogim svojim pjesmama, u mnogim svojim bilješkama, u svojim knjigama. Gotovac se svojim bićem zalagao za slobodu čovjeka, ljubav prema domovini, njezin jezik i kulturu. Mnogi to nisu primjećivali, pa je često izgledao naivan. No njegovi govori, ali i velika djela, ostali su upamćeni i danas, 16 godina nakon smrti. Božićni ugođaj nije zaobišao ni Gračac. Pod pokroviteljstvom vodstva općine u prostoru osnovne škole Nikola Tesla organiziran je Božićni sajam na kojem su svoje rukotvorine ponudili sami učenici osnovne i srednje škole, djeca iz vrtića Baltazar, ali i članovi različitih udruga koje djeluju na području Gračaca. Ovom prilikom održana je prigodna predstava, mališane je posjetio i djed Božićnjak. Veselo je ovih dana i u općini Gračac. Pod pokroviteljstvom vodstva općine organiziran je Božićni sajam i to u prostoru osnovne škole Nikola Tesla. Prošle godine je bila prvotna inicijativa za jedan Božićni sajam. U principu smo htjeli najviše naći način kako razveseliti ove najmanje. Onda se u sve to priključila i osnovna škola, naš vrtić, srednjoškolci. Tako da je općina na kraju krajeva isfinancirala jednu predstavu i odaziv je bio jako velik. Imali smo prošle godine skoro 318 djece koji su sudjelovali na predstavi i jednostavno donijeli smo im božićnog duha u Gračac. Božićni sajam okupio je brojne izlagače, kako male, tako i one velike, koji su ovom prilikom prodavali prigodne adventske rukotvorine. Mi smo ispred udruge Vilin Dol, udruge za promicanje kvalitete življenja ličkog kraja i došli smo ovdje pokazati neke od radova koje radimo. Od čiste vune, znači jednostavno spašavamo vunu da ne završava po kontejnerima i ne znam gdje u prirodi i radimo razno razne proizvode. Pripremili smo većinom svjećnjake, ima nekoliko vijenaca i počeli smo raditi ovaj mjesec, to su većinom rukotvorine iz naše škole. Ja predstavljam iz Kraljeve, Sutjeske, Srednje Bosne ručne radove. To su stari ručni radovi, original, ovako sam nosila moja baka, prabaka, mama, ja, samo nisu, nažalost, moja djeca neće. Ja radim posude od gline, dvije sam već napravio, to svako može naučiti. Tek prije dva tjedna sam krenuo i sad svi me pohvalio da sam dobar u tome. Jel teško? Nije teško. Kako se napravi jedna šalica, jedna čaša? Pa nije teško, samo trebaš imati dobre čvrste ruke. Djeca u dječjem vrtiću Baltazar su sa svojim odgajateljicama iz skupine radili božićne ukrase, te smo imali također božićnu radionicu gdje su sudjelovali svi roditelji sa djecom i uspjeli smo napraviti jedan prekrasan božićni ugođaj u našem vrtiću. U sklopu Božićnog sajma održana je i prigodna dječja predstava Grgačvarak. Posjetila se na Gorica sa predstavom Grgačvarak, koja je lektira, lektirni naslov. Imali smo jako lijepu publiku, jako puno djece, baš jako, jako puno i lijepo je prošlo. Baš nam je drago da smo mogli evo uveličati ovaj jedan lijepi dan sa lijepom predstavom. Kako vam je u Gračacu? Pa ja sam ovdje, znači, koliko sati, 20. interesantno, lijepo. Sajam je završio posjetom djeda Božićnjaka, koji je ovom prilikom djecu nagradio prigodnim darovima. Upravo organiziranjem ovog događanja, božićni duh je zaživio i u našoj najvećoj općini, gdje su ovom prilikom svi problemi s kojima se stanovnici Gračaca svakodnevno susreću stavljeni u drugi plan, dok je obitelj, ugodno druženje i zajedništvo izmamilo brojne osmijehe i sreću, kako kod djece, tako i kod njihovih roditelja. Jelo od bundeve i jelo od sabljarke pripremali su profesionalni kuhari natječući se za Dioklecijanovu amforu u Splitskoj vili Dalmacija. Riječ je o natjecanju kojeg organiziraju šefovi kuhinja mediteranskih i europskih regija, a koje osim edukativnog karaktera za cilj ima i brendiranje Splita kao vrhunske gastroenološke turističke destinacije.
Na jednoj od najljepših lokacija u Splitu odmjerile su se kuhače ponajboljih kuhara. Blagdanski ugođaj uz lijepo vrijeme i miris brudeta učinilo je ovu povratničku Dioklecijanovu amforu posebnom i prisjetilo nas koliko je posljednjih godina nedostajala. Dioklecijanova amfora se nakon nekoliko godina pauze ponovo održava u Splitu na staroj adresi u Vili Dalmaciji, rezidencijalnom objektu gdje je svima užitak doći. Evo, učinilo je prekrasno vrijeme baš da i svoj doprinos ovom kuharskom natjecanju na kojem se natječe 24 kuhara na temu pripreme jele od sabljarke i jele od bundeve, obzirom na ovo doba godine, a isto tako i 4 novinarske ekipe koje pripremaju svako svoj tajni recept brujeta. Prva Dioklecijanova amfora održala se 2005. godine. Ovo natjecanje profesionalnih kuhara održava se kako bi se osmišljavanjem i prezentacijom posebnih jela i receptura utjecalo na povećanje udjela domaćih, tradicionalnih jela u restoranskoj ponudi na području grada Splita. I ovo je stvarno jedan vrhunski događaj, jer smo u prilici mi koji taj posao radimo i držimo na neki način ugostiteljstvo i gastronomiju ovoga područja. Mislim da nam je i ovo događanje jedan vjetar u leđa i nama i ovim mladim ljudima. Prvo, na način brendiranja Splita kao cjelogodišnje gastronomske destinacije izvrsnosti, a onda još i posredno tu preko podizanja kompetencija, znanja i vještina svih onih koji na njoj sudjeluju, kuhara i ostalih, jer oni dobivaju nova znanja, nove vještine, stvaraju novu ponudu i vrijednost turističke ponude grada Splita. Organizatore i stručni žiri posebno raduje činjenica što je sve veći interes kuhara za natjecanjem u ovakvim manifestacijama, ali su i svake godine sve mlađi kuhari uključeni u ovakva natjecanja. Jer kad vidimo da su kreacije svaki put sve bolje, znači ti mladi ljudi uče, trude se, razne radionice prolaze i ovo stvarno što su danas implementirali ovdje nešto fenomenalno. A to nam je dobar pokazatelj za u buduće. Urednost i izgled jela, okus i higijena glavne su stavke koje stručni žiri ocjenjuje kod kuhara. Ove godine su se na Dioklecijanovoj amfori natjecala ukupno 24 profesionalna kuhara, a svoja jela su prezentirala i novinari kojih je bilo ukupno 12, raspoređeni u 4 različita tima. Evo nas i u sportskim minutama, sve spremno za 15. jubilarni humanitarni malo nogometni turnir Četiri kafića Memorial Dino Petrinović. Riječ je o kultnom humanitarnom malo nogometnom turniru koji se u vrijeme Božića igra u Splitu i koji okuplja kako nogometne, tako i estradne zvijezde. Tko će ove godine u humanitarne svrhe pucati na male branke, zna Hari Kočić. Perišić, Kalinić, Pašalić, Rebić, Vojković, Pranić, Jarni, Jurjanović te možda čak i Luka Modrić samo su neka od imena koja će 26. ovog mjeseca, dakle dan poslije Božića, obući na gripama dres za Centar Mir u Rudinama. Do sada je ovom akcijom prikupljeno oko 3 milijuna kuna. Kao i svake godine, turnir je zanimljiv, je humanitaran, ali je svaki želi pobijediti. Kao i sad, prošli godina nije pobjeđivao onaj koji ima Dream Team, nego onaj koji ima ekipu. Tako se nadamo da će ove godine biti zanimljivo i uputili smo poziv Luki Modriću kao prvi put ove godine dođe na turnir, koji je izrazio želju da će doći, samo da još mora vidjeti usklapanje termina sa svojim privatnim stvarima, da li dolazi u Hrvatsku ili ne. Ekipe su iste kao i prošle godine, ali nije lako organizirati humanitarni turnir 15 godina bez prestanka. Nije lako bilo šta 15 godina, pogotovo opstati i napraviti nešto humanitarno, tako da to traje. Mi smo ponosni na sebe i na sve one ljude koji nama to daju podršku, od igrača, sponzora, vas, medija i svi koji to traje. Lipa je stvar u ovo vrijeme godine u Splitu napraviti takvu neku akciju i to, nadam se da će potrebati još duže. Posebno je teško nogometne zvijezde odvojiti od obitelji za vrijeme praznika, ali zbog humanitarnog cilja ipak ne i preteško. Jednako tako ni splitska publika, unatoč blagdanima, zasigurno neće propustiti vidjeti reprezentativce Hrvatske na malom terenu, kada ih već na velikom odavno nije vidjela. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći i na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.